Poslovanje Zračne luke Dubrovnik u 2022. predstavljeno je na konferenciji za medije. Direktor Dubrovačke zračne luke Viktor Šober istaknuo je kako se nakon dvije pandemijske godine Zračna luka Dubrovnik može pohvaliti sa dobrim rezultatima. Godina će se završiti sa 2 milijuna i 150 tisuća putnika, što je u odnosu na 2021. povećanje za oko 232%. Pa će tako procjena dobiti Zračne luke Dubrovnik za 2022. iznositi oko 69 milijuna kuna. Otprilike smo ostvarili 393 milijuna kuna prihoda, rashodi su bili negdje oko 324 milijuna kuna. Dobit bi trebala iznositi na kraju godine oko 69 milijuna kuna. Prognoze za sljedeću godinu također su obećavajuće, a poslovanje bi moglo nadmašiti rekordnu 2019. Kolege su se baš nedavno vratile iz Melbournea gdje je bila slot konferencija. Postoji velika zainteresiranost i dalje za Dubrovnik. Očekujemo povećanje otprilike 20%. Zračna luka nastavit će njegovati partnerstva iz Ujedinjenog Kraljevstva, Španjolske, Francuske, Njemačke i Skandinavskih država. A što se tiče ovih iz non-Schengena, radit ćemo zapravo na očuvanje ove linije koje smo ostvarili ove godine sa Unitedom. Evo, imali smo nedavno priliku biti u Londonu sa gradonačelnikom Frankovićem i predstavnicima članicom turističkog vijeća. To je ono što ćemo zapravo nastaviti raditi. Upravo na tom sastanku je i na neki način i potvrđeno i dogovoreno i zapravo za sljedeću sezonu letovi iz New Yorka za Dubrovnik od polovice svibnja do kraja rujna. Tako imat ćemo 4 rotacije u tjednu. Povuklo se i pitanje zapošljavanja sezonaca u idućoj godini. Zračne luke, ajmo reći, u zapadnoj Europi su dosta otpuštale u tijekom COVID-a. Zračna luka Dubrovnik to nije radila. Mi smo imali potporu od države, to znate, u tom segmentu. Imali smo nešto novaca od zadržane dobiti koje država nije povukla i s time smo zapravo riješili taj problem. Što se tiče sezonaca, i dalje ćemo ih imati. Mi smo nedavno uveli i jedan koncept stalnog sezonca. Tu nas je prijavilo preko 100 sezonaca koje smo na neki način zadržali i koje ćemo zadržati zapravo u okviru zračne luke. Pripreme teku i za ulazak u šengensku zonu. Kako kaže Šober, završetak svih potrebnih infrastrukturnih radova očekuje se i prije 26. ožujka, kada bi se Schengen trebao početi provoditi i na aerodromima. Radi se i na povećanju prostora za putnike u dolasku iz trećih zemalja, te se značajan rast prometa u 2023. očekuje iz Schengen i non-Schengen destinacija.